28 godina, vozio je za profi momčad Liquigas, sada je prvo ime poljske momčadi Šprandi. Prošle godine pobjedio je na norveškom turu, nakon toga ponio je majicu kralja uspona na poljskom turu. Ova mu je druga velika pobjeda na etapnoj utrci u karijeri. Idemo Zagreb, da vas čujemo! Zelena majica, samo ću vam to spomenuti, startali su sa Plitvičkih jezera po kiši. Prvi uspon je onaj lagani, to uopće ne računaju kao uspon preko vratnika. Do Senja su se spustili i onda kreću od Crikvenice, krenuli su gore na Gornje Jelenje. 3600 metara je ukupna visinska razlika bila na toj etapi. Nakon Gornjeg Jelenja spust u rijeku na Korzo. Kroz Korzo su prošli do Preluka, pa iz Preluka do Opatije i onda kada su već, kako oni kažu, umirali, tek tada je došla Učka i to je bio trenutak kada je Macej prelomio sve i odnio pobjedu na hrvatskom turu. Dame i gospodo, molim vas, jedan veliki pljesak za pobjednika, za kralja uspona, Maceja Paterskog iz Poljske! 15 milijuna gledatelja dnevno. Vidjelo je prelijepe slike Hrvatske, to je ono što je nas interesiralo, plus toga predsezona, plus toga promocija biciklizma kao jednog od proizvoda, od 10 ključnih proizvoda hrvatskog turizma. I ovo je samo podstrek za sljedeću godinu, za još bolju utrku, sa puno još popratnih sadržaja koje jasno ovaj prvi put nije se moglo napraviti, ali hvala svim onim zaljubljenicima u ovu utrku koji su je pratili i koji su dali dio sebe u nju da ona uspije. Hvala. Puno vam hvala.